Dobar dan i dobrodošli u Zicer. Za danas smo pripremili sljedeće. Tomislav Šarić nakon remija s Rijekom na Rujevici. Inter ponovo iznenađenje sezone. Derbi nakon 15 godina. Bistra svladala Jakovlje i učvrstila vodeću poziciju. Derbi na drugoj strani Save. Zaprešićke rukometašice izgubila od Samoborki. Rezime finala Hrvatske fudbal lige u kojem su nastupili Zaprešićenci i Split Sivulsi. Bili smo na velikom taekwondo turniru Croatia Openu u Domu sportova. Inter je prošli tjedan gostovao na Rujevici u sklopu 16. kola HT prve lige. Rijeka je očekivano dominirala cijelim susretom, no fantastičan Interov blok odradio je posao vrijedan jednog boda na teškom gostovanju. S nama je kapetan Intera Tomislav Šarić. Ajmo reći fantastična defanzivna utakmica, budući da ofanzivno nismo baš puno toga napravili, ali gledajte, igramo protiv Rijeke, protiv prvaka, tako da ovaj bod je sigurno velik i pogotovo u odnosu na ovu utakmicu ovdje koja je bila užasna praktički za nas, 3-0 smo izgubili, 3-1 smo zapravo izgubili, ali smo stvarno izgledali jako loše. Dok smo u subotu, kažem, iako ofanzivno nismo bili baš nešto, ali taj čvrst blok iza nam je donio bod koji nam jako puno znači. Evo ga, što se promijenilo od Rijeke do Rijeke, kako je to sad momčad Intera koja može na Rujevici izdržati bez primljenog pogotka? Pa mislim, sad promijenili su se neki igrači, prvo to, ali mi smo napokon smo postali ekipa, napokon smo postali čvrsti, napokon vrijedi ono pravilo svi za jednoga, jedan za sve i evo, to je stvarno jako lijepo i mislim, nama je na terenu kad znamo da ako ja pogrešim spasit će me neko drugi ili da će dati sve od sebe da to napravi i evo, to nam donosi sad dosta bodova. Za vikend su se diljem svijeta igrali veliki derbi, poput onoga između Rome i Lazija, Reala i Atletika, Tottenhema i Arsenala. Ali niti jedan od njih ne može u istu rečenicu s derbijem jedinstvene županijske lige između Bistre i Jakovlja. 15 godina prošlo je od njihovog posljednjeg susreta, što je donijelo dodatnu draž pred samu utakmicu. Drugoplasirana momčad lige Bistra ugostila je susjedskog rivala Dinamo iz Jakovlja u sklopu 15. kola jedinstvene županijske lige. Kao petoplasirana momčad u prvenstvu gostini su bili nimalo bezopasni za na papiru kvalitetnije Bistrane. S Brazilcem Aranjom Pinjerasom nadali su se bodovima na teškom gostovanju. Utakmica je krenula visokim presingom Jakovljana, što je rezultiralo s nekoliko prilika na početku prvog poluvremena. Sve do 15. minute utakmice gosti Bistranima nisu dali disati. No kako je vrijeme odmicalo, Bistra sve više preuzima inicijativu i kontrolu igre, a lopta se preselila pred kazneni prostor Jakovlja. Pred kraj prvog poluvremena prekršaj na rubu kaznenog prostora dosudio je Ivan Antunović, a nakon silnih prigovora gostiju svoju odluku nije mijenjao. Sjajan slobodnjak izveo je Ivan Babić i doveo Bistru u vodstvo u samoj završnici prvog poluvremena. U drugom dijelu utakmica je bila potpuno izjednačena i Jakovljani su imali nekoliko solidnih prilika za izjednačenje. Prilike gosti nisu iskoristili, pa je prvi derbi između Bistre i Jakovlja nakon 15 godina završio pobjedom domaćina 1-0. Mislim da je utakmica opravdala očekivanja ovoga. Mislim, ovo je stvarno lijepo za vijet. Susjedski derbi ovoga, ali ovoga pun žestine, pun žara, ali opet korektnosti. Tako da velim ovoga. Lijepo je danas biti ovoga, naravno iz tog razloga smo mi dobili na kraju utakmicu koja nam je vrlo bitna bila. Naravno, mi stremimo onom najvišem, najboljem ovoga i ona je bila bitna utakmica i na našu ovoga sreću završila je ovoga kako smo i očekivali. Očekivali smo tak tešku utakmicu, on igra je dobar nogomet, tvrd nogomet i ovoga, kako je trener rekao, nijanse odlučuju. Danas je odlučio jedan slobodnjak i to će biti tako i kod njih. Nažalost, to su nakon 10 godina lijepo vidjeti ovak pune tribine i sve. Iz druge lige nije bilo tako puno ovoga navijača s obe dvije strane, tako da lijepo je ovo izgledalo. Odradili smo solidnih i prvih 45 minuta, primili smo gol u najgodnijem trenutku za momčad koja primi gol. Ne? Znači 45. minuta, zadnja sekunda. Ono, drugo polovremeno smo probali malo stisnuti, igrali smo, napravili smo tri izmjene, gurnuli smo prema naprijed, više otvorili se
Imali smo isto neke, a teško reći, velike šanse, ali neke prigode da. Međutim, nismo mogli zabiti. Domaćin dobio 1-0. Za trenera Jakovlja Ivicu Pintarića, koji je velik dio nogometne karijere proveo u Bistri, bila je ovo posebna utakmica. Za mene, ja sam konkretno igrač, dugogodišnji igrač Bistre i trener u Bistri, i meni je ta utakmica bila... Više od utakmice. A više od utakmice, da, ali imamo situaciju da smo prošle godine bili prvaci prve županijske lige, ove godine smo novi u tom rangu i ne trebamo imati nikakav pritisak osvajanja prvog mjesta ili nešto, znači u zlatnoj sredini, to je ono. I onda to daje utjehu da možemo igrati sa momčadima koje se bore za prvo mjesto, da možemo biti al pari. Ambicije Bistre nakon važne pobjede polako postaju realnost. Prvo mjesto i odlazak u viši rang najavili su i prije početka sezone. Stvorila se neka fama da smo mi sad, nemam pojma šta, da mi stremimo ovom, da ovo, da ono. Naš je samo sportski motiv i ništa drugo ovoga. Naravno, treba stremiti većim i boljim i jačim, i to je naš cilj. Bilo bi šteta radi ovih uvjeta i ne podcjenjujući Liku, dakako, ali mislim da Bistra zaslužuje ne čak rang više, nego čak dva ranga više, jer veliko područje, velika škola nogometa, uvjeti su stvoreni i bila bi šteta da Bistra ne igra veću ligu. Unatoč očekivanim napetostima na terenu i izvan njega, utakmica je protekla u pravoj sportskoj atmosferi bez jednog incidenta. Susjedski derbi igrao se i sa druge strane Save. U Samoboru su gostovale rukometašice Zaprešića, koje su unatoč sjajnom početku sezone u lošem nizu od tri utakmice bez pobjede. Samoborke su bile bolje u ovom derbiju, a što je presudilo, saznajte u nastavku. Na uvijek neugodnom gostovanju u Samoboru, rukometašice Zaprešića nisu uspjele probiti agresivnu obranu domaćina, te su pretrpjele poraz 24-19. Zaostatak od 4 gola na poluvremenu bio je prevelik da bi se nadoknadio u drugom dijelu, gdje su se golovi postizali teškom mukom. A ako smo već do toga gdje smo izgubili, izgubili smo u prvom poluvremenu gdje smo primili 15 ili 16 golova, 16 čini mi se, a u drugom poluvremenu 8, i to je ta razlika koja je bila, koja je prevagnula zapravo da bi Samobor ovu utakmicu dobio. Ne mislim da su bolji, ali danas su pokazali da jesu, prema tome zasluženo im idu 2 boda. Mislim da smo mi poznati ovdje po dobroj i agresivnoj obrani. Znali smo ko su nam ključni igrači u Zaprešiću koje moramo zaustaviti, na njih smo se fokusirali i mislim da smo uspjeli. Dora Kanceljak, koja je s 8 golova bila najbolji strijelac susreta, ključ pobjede također vidi u čvrstoj obrani. Sve od sebe, stvarno smo se jako trudili, obranu smo vrhunski odigrale, napad nam je malo štekao, stisla smo i to i rezultat pokazuje sve. Iako su svjesne da to nije presudilo, igračice Zaprešića imale su puno zamjerki na suđenje. Sudački kriterij nije bio jednak na oba dvije strane. Mislim da su dosta sudili domaćinski, zbog toga da smo možda malo dobili previše batina i da je zbog toga otišla ta utakmica na njihovu stranu. A i mi smo jako, jako puno fulali u prvom poluvremenu i mislim da smo sami zapravo krivi za ovaj poraz. Nakon dobrog starta sezone, Zaprešićanke su u zadnja tri kola osvojile samo bod. Ja naravno znam što je razlog. Razlog je to što se ne možemo spojiti dovoljan broj treninga. To je uvijek tako, mislim, trening, utakmica je ogledalo treninga. Dakle, ako igrači, nažalost, radi posla ili drugih obaveza mogu trenirati 2 puta tjedno, onda ne možemo očekivati da ćemo imati isti nivo igre kao onda dok se moglo, recimo, 4 puta tjedno trenirati. Tako da mi u tom dijelu padamo i zato smo naravno pali i u igri, jer to je jako jednostavno zapravo. Pa evo, neke ozljede su nam se desile, pa ovaj tjedan nismo baš trenirali kako spada, ni prošli tjedan. Nadamo se da za sljedeću utakmicu da ćemo biti kompletni i da će to biti to i da ćemo nastaviti ovaj niz koji smo počeli na početku, jer stvarno smo jedna kvalitetna ekipa ove godine i nadam se da ćemo preokrenuti ovaj negativni niz. Eto. Dok je forma za Prešićanki u padu, rezultati Lavica i Samobora govore da je njihova u uzlaznoj putanji.
Prvu utakmicu smo odradili isto dobro, isto obrambeni odlično. Onda smo imali 4 utakmice u kojima uopće nismo funkcionirali ni obrana ni napad. I evo, hvala Bogu, sad 3. za redom da se dižemo i da dolazimo na ono naše. Cilj nam je prvi i osnovni da ova male curice koje su tu jer su ovo djeca, ima puno 2000. godišta, da one napreduju i da puno igraju. A onda ove sezone, ako budemo među 6, odlično, ali pripremat ćemo se za naredne sezone ako želimo nešto više. S ovom pobjedom probile su se na 5. mjesto na tablici s bodom zaostatka iza Zaprešićanki koje drže 4. poziciju. U sljedećem kolu Zaprešić dočekuje udarnik iz Kurilovca protiv kojeg će tražiti prekid negativnog niza. Samoborke po nove bodove odlaze u Pulu kod posljednje plasirane Arene. Zaprešićanci i Splitski Wolvesi bili su glavni akteri ovogodišnjeg 6. po redu Pro Bowla. Američki nogomet koji je kod nas na početku svog razvoja doživio je revoluciju u smislu uvjeta i kvalitete terena na kojem se igra. Fantastičan dvoboj pratilo je 300 gledatelja, a pobjednik se saznao u doslovno posljednjoj sekundi utakmice. Nikad se u Hrvatskoj američki nogomet nije igrao u boljim uvjetima od onih u Zaprešiću. Teren s umjetnom travom nogometnog kluba Inter savršeno je poslužio bratskom sportu iz Amerike koji je te subote zasijao u punom sjaju. Splitski Wolvesi su Zaprešić stigli kao aktualni prvaci i Zaprešićani su znali da moraju igrati iznad svojih mogućnosti ako žele do naslova. U prvom dijelu gosti su uspjeli zabiti 2 field gola i otići na dostižnu prednost od 6-0. Valja napomenuti kako su Splićani imali 12-0 protiv Saintsa u Splitu, pa su na kraju izgubili utakmicu. Oba field gola zabio je Ivan Hajduk, čija preciznost nogom pristaje uz njegovo prezime. Skoči! Vodstvo je Split držao do nekoliko minuta prije kraja utakmice, kada sjajnim dodavanjem Marko Miletić pronalazi Akermana, koji ulazi u end zonu Splićane i poravnjuje rezultat na 6-6. Konverzijom Zaprešićani osvajaju dodatan bod za vodstvo 7-6. 2 minute prije kraja lopta je bila u rukama Saintsa koji iz 3 pokušaja ne uspijevaju osvojiti dovoljno jardi za ozbiljniji pomak. U 4. pokušaju Saintsi su pogriješili kod ispucavanja i u samoj završnici pružili priliku Splitu da iz 4 pokušaja stignu do još jednog preokreta. Tri napada Saintsi su uspješno doljevali, ali iz 4. pokušaja Ivan Hajduk je zabio hat-trick i odveo svoju momčad u ekstazu. Splićani su u velikom slavlju pronašli mjesta da ostanu visoki u pobjedi. U svom pozdravu zahvalili su i Saintsima koji su im omogućili sjajne uvjete i vrhunsku završnicu hrvatskog prvenstva. A normalno, svi smo mi tu u istoj situaciji, svi trebamo surađivati jer nikome nije u interesu potkopavati jedni druge, svima nam je u interesu da ovaj sport raste, da pružimo dobar primjer drugima, da drugi klubovi vide, momci, mladi i sve ekipe da se priključe i da vide da ovo možda izgleda malo grubo na terenu, ali se svi poštujemo i stvarno nikome nije drago kad se neko ozlijedi ili kad neko izgubi, stvarno ono, momcima svaka čast i stvarno dragi su mi ko ekipa. Definitivno to kad je američki nogomet jedan grubi sport, u jednu ruku je agresivan, ali prijateljskim odnosima smo sa svim ostalim klubovima, podrška smo jedni drugima, ali on, zajedno moramo uspjeti, ali ovo još nije toliko razvijeni sport da si ne bi davali podršku. Saintsi su bili razočarani porazom, ali mjesta za veliku tugu nije bilo. Igrati finale u svojoj prvoj natjecateljskoj sezoni pothvat je kojim se malo ko može pohvaliti. Prvenstveno zahvalili smo se svima, jer ovo nam je prva sezona u teklu fudbalu kod Zaprešić Saintsima i definitivno veliki uspjeh je doći do finala i odigrati takvu vrstu utakmicu u finalu. A ništa, imali malo, sad ćemo napraviti malu pauzu, doći sebi, smiriti dojmove i
nastaviti raditi, druge nema. Split je na kraju zasluženo podigao pehar prvaka, iako im je za to na kraju trebalo i sreće. A da, nije bilo niti malo lako. Utakmica, kao što vidite, bila je dosta uzbudljiva, dosta preokreta, kao što je bilo i treće kolo u Splitu. Znali smo da će biti ovo teška utakmica, znali smo da će se do zadnje sekunde boriti. Zaprešić je nas dobio u Splitu u zadnjim sekundama, mi smo sad ovdje. Stvarno, teška borba, odlična utakmica po meni, ne znam šta bi više rekao. Strašno nam puno znači, stvarno trenirali smo praktički od kad smo od crowbowla prošle sezone pa sve do sada, stvarno smo se trudili, trenirali smo i mislili na kraju smo i zaslužili ovo dobiti. Zbog truda, zalaganja i zbog svega, svaka čast momcima iz Zaprešića. Ove dvije utakmice koje smo odigrali sa njima stvarno su, iskreno, dvije najbolje utakmice koje sam odigrao u životu. Prva je ugust otišla na njihovu stranu, ova druga, ugustom, Bogu hvala, na našu stranu. I ono, ne mogu opisati ono, koji osjećaj kad se cijeli taj rad i cijeli taj trening na kraju nagradi, jer svi odričemo puno i slobodnog vremena i vrijeme od obitelji, od posla, od svega, da bi na kraju postigli ovo što jesmo. I stvarno, predivan osjećaj. Hrvatski savez američkog nogometa prolazi turbulentno razdoblje zbog smjene uprave. Velikom finalu nazočio je novi predsjednik, Dubrovčanin Marko Miletić. Sve pohvale Zaprešiću na organizaciji, teren je doista zavidan i evo čak i poželim i ja da sam izašao na teren kao igrač, ali možda drugom prilikom. Mislim da je ovo jedan korak naprijed što se tiče same organizacije događaja i napretka fudbala u Hrvatskoj i nadamo se da će svi ostali klubovi uz pomoć saveza biti u mogućnosti organizirati ovakve uvjete za igranje ne samo finala nego i ostalih utakmica. A kako bi se ostvarila njegova želja, gradovi u kojima se ovaj sport igra, ali i sami građani moraju prepoznati zašto je ovaj sport u Americi toliko popularan. Pred svima njima težak je, ali ne i nemoguć zadatak. Kad imate volju, kad imate ljude koji su dugogodišnji zaljubljenici u ovaj sport i sada su uspjeli doći do nekakvih načina da se to, a moram reći, progura u nekakvu višu razinu. Ja sam siguran da tu već do godine će biti puno poboljšanja i kompletna razina će se dići sigurno na nešto zavidno. Da eto, barem budemo oko zemlje u regiji, reprezentacija i natjecanja i sve zajedno sigurno će biti bolje. Zajedništvo i suradnja među klubovima trenutno je njihovo najjače oružje. Mnogo je toga po čemu se ovaj sport razlikuje od drugih. To je američki nogomet. Bez obzira na rivalstvo na terenu, nakon što se izađe s terena, to je jedna velika obitelj. I bez obzira na funkcije i bez obzira na pozicije i sve što se događa, to je jednostavno činjenica. Eto, ja mislim, bio sam kroz puno sportova, ovo je stvarno jedan sport koji pokazuje zajedništvo u svim situacijama. Možda je klišej reći da su u ovom finalu svi bili pobjednici, ali je važno naglasiti kako je ovakvo finale bio jedan veliki korak naprijed za američki nogomet u Hrvatskoj. Na proljeće sljedeće godine slijedi nam prvenstvo u Flegu, beskontaktnoj inačici američkog nogometa u kojoj su aktualni prvaci Zaprešić Saintsi. 1, 2, 3, Zaprešić! 1, 2, 3, Saints! U Domu sportova nastupilo je preko 1100 boraca iz 49 zemalja na još jednom Croatia Openu. Ovo natjecanje ima status G1 turnira koji se boduju za olimpijske i svjetske rang liste. Među silnim borcima našla se mjesta i za sportaše iz Zaprešića i okolice. Zagreb je po 23. put bio domaćin velikog međunarodnog taekwondo turnira Croatia Open 2017. Više od 1000 natjecatelja iz cijelog svijeta dupkom je napunilo dvoranu 2 Doma sportova. Obujam je takav da pucamo po šavovima u ovoj dvorani, dakle iznimno velik broj sportaša, 1109 prijavljenih natjecatelja, 400 akreditiranih trenera, dakle oko 2000 ljudi je akreditirano kao službeni sudionici ovog turnira. Ekipe nam dolaze iz 48 zemalja, Europe i svijeta, onako od zanimljivijih ekipa su Japan, Australija, Kanada, Amerika, dolaze nam iz Saudijske Arabije, Iraka, Irana, stvarno jedan šarol onak spektar nacija u Hrvatskoj. 65 sudaca međunarodnih također iz raznih dijelova svijeta. Jako puno ljudi u Zagrebu ovih 5 dana. Na turniru se okušalo i nekoliko mladih boraca iz Zaprešićkog kraja, kojima su ovo bili jedni od prvih nastupa u seniorskoj konkurenciji. Luka Uremović dominantno je prošao prvo kolo u kojem je snage odmjerio s borcem iz Srbije. Pa borba je bila teška,
pobjedio sam sa uvjerljivom razlikom, ali očekujem da će i nastavak turnira biti dobar, očekujem pobjedu, a bit će teško, to znam, tako da još puno toga treba raditi. Meni je ovo zadnja godina juniora, tako da definitivno mislim ostati. Početak seniora sad sljedeće godine i pa ne znam, privuklo me još ko mali, krenuo sam 35 godina i uvijek me to zanimalo, tako da sam ostao u tome i do dan danas i namjeravam ostati i dalje. Luka ipak nije uspio stići do medalje, kao ni članica taekwondo kluba Sutla Šenkovec, Dora Ščapec, koja se oprostila od turnira u prvom nastupu. 17-godišnja Dora već u prvom kolu naletjela je na puno iskusniju suparnicu koja nije imala milosti. Protivnica ima dosta iskustva iza sebe. Na velikim turnirima je nastupala i bila među prvima. Veliko iskustvo sam stekla tu, čast mi je prisustvovati ovakvom turniru. Samo treninzi, upornost i rezultati će doći, nadam se. Croatia Open ima status WTG1 turnira koji se boduje za svjetske i olimpijske rang liste. Pokrovitelj turnira je grad Zagreb. Spadamo u priredbe od gradskog značaja, dakle imamo određeni status i u našoj zemlji, u našem gradu, a što se tiče nekakve taekwondo zajednice, mi nosimo status G1, to je status Svjetske taekwondo federacije, temeljem kojeg sportaši skupljaju bodove za rang listu Svjetske federacije, a time plasmane u ždrijebu na svjetskim prvenstvima itd. Svakako da je ovdje koncentrat kvalitete, evo vidim da ovdje ima boraca iz Egipta, Jordana, znači to je iz cijelog svijeta dolaze borci. Kvaliteta je odlična, ona naravno nije negdje u rangu Grand Prix-a, jer tamo su zbilja pozvani najbolji. A ovdje je masovnost i zbilja jedna lijepa, zadovoljavajuća razina kvalitete. Velik put do Zagreba prevalila je ekipa Australije, koja je zadovoljna natjecanjem, ali i samim gradom. The city is very beautiful, very old compared to Australia, so it's good to see countryside. The competition is a lot larger than we get in Australia, so it's good to see so many contests and high quality. Zbog svog zemljopisnog položaja, australski borci nemaju puno prilika da se okušaju protiv boraca iz ostatka svijeta. Australia is very secluded. We don't get many opportunities to travel. In Europe, you're in one country. You can do 7-8 tournaments in 3-4 months. Australia, we have to travel very far, 20-hour plane. To come to countries like this, so we're a little bit behind, but hopefully not too far behind that we can have some fun. Ovaj turnir idealan je poligon za hrvatske mlade borce koji ne moraju ići daleko kako bi se ogledali protiv jake konkurencije. Mogu evo besplatno ovdje u Hrvatskoj nastupati, besplatno, da ne plaćaju putovanje negdje daleko van i sticati nova iskustva. Evo, možda je važno reći i da ovo da je to 23. Croatia Open sa 25. on već prerasta u turnir od posebnog značaja za grad Zagreb i onda sigurno će biti i puno kvalitetniji i bolje i financijski praćen. U seniorskoj konkurenciji po broju medalja najuspješnija je bila Španjolska ispred Njemačke i Hrvatske, koja je osvojila 7 medalja, 2 zlatne, 1 srebrnu i 4 brončane. Hvala vam na pažnji, poštovani gledatelji, drugačiji pogled na sport donosimo svakog drugog ponedjeljka. Lijep pozdrav!